Dobro večer svima. Svima je poznato da se djeca igraju. Nije nam čudno ni kad to čine životinje. A jeste li znali da se i svjetlost voli igrati? Rezultat njene igre je nešto najljepše u prirodi, a to je duga. Iako se svjetlost pri nastanku duge igra, ona ipak poštuje određena pravila. A to su zakoni optike. Hajdemo ih onda ipak malo bolje upoznati. Sunčeva ili bijela svjetlost je oblik energije koji se prostorom širi kao val. A svi znamo da valovi imaju svoje bregove i dolove. Udaljenost između dva brega ili dola nazivamo valnom duljinom. Jako zanimljivi efekti događaju se kada sunčeva svjetlost prelazi iz jednog optičkog medija, na primjer zraka, u drugi optički medij, na primjer staklo. Pri tome se svjetlost lomi pod određenim putem i to je poznato kao zakon loma svjetlosti. Nakon loma svjetlost se razlaže na različite boje, pri čemu svaka boja ima svoju valnu duljinu koja je određuje. Kažemo da je to zakon razvršenja svjetlosti. A kada pak svjetlost dolazi iz optički gušćeg medija u optički rjeđi medij, kao na primjer iz vode u zrak, a pod putem upada koji je veći od nekog graničnog puta, tada svjetlost ne prelazi u rjeđi medij, već se potpuno odbija u medij iz kojeg je došla. I to je zakon totalne refleksije. A sada, vratimo se na početak. Kako nastaje duga? Ako nam je sunce iza leđa, bolje da se okrene da ne ispada da se ulizujem, a ako nam je sunce iza leđa, a kapljica kiše ispred nas, tada sunčeva svjetlost putuje do kapljice. Pri ulasku svjetlosti u kapljicu, ona se lomi i raspršuje na boje. Na unutarnjoj strani kapljice dolazi do totalne refleksije, pri čemu se svjetlost odbija i ponovno lomi pri izlasku iz kapljice. I sve to pod različitim putevima, ovisno o već spomenutoj valnoj duljini pojedine boje. Od kapljica, koje je staljeni od našeg oka, dolazi nam crvena boja i smještena je na vrhu duge. A od kapljica koje je bliže našem oku, dolazi nam ljubičasta boja. I ona je na dnu duge. Sve ostale boje nalaze se između njih dvije. Sam fenomen duge može trajati od svega nekoliko sekundi pa sve do nekoliko minuta. Tako kratko traje, a toliko nade daje. A kako kaže Charles Chaplin, dugu nikada nećete naći ako gledate prema dolje. Zbog toga pogledajte prema nebu jer duga tada dođe, prosipa boje, prošara nebo i gotovo je.